Pred nama je šesto kolo međužupanijske lige Osijek-Vinkovci, u kojemu će vinkovački Dil ugostiti drugoplasiranu Mladost iz đakovačke Satnice. Iako su Crepari u uvodnih pet kola uzeli samo 6 bodova i nalaze se na 12. mjestu, ovom ogledu se može pridodati i epitet derbija. Obje momčadi imaju kvalitetu, a zaočekivati je kako će Dil prebroditi krizu slabih rezultata i doći tamo gdje pripada, u sami vrh ljestvice. Što se tiče ostalih utakmica, Zrinski će na gostovanju u Babinu Gredu kod Čukadije, dok će Otok dočekati Borac. Borinci gostuju u Livane kod Tomislava, a Hašk Sokol na Gatini dočekuje Štitarsku Slogu. Županski Radnički ide put Donjeg Miholjca, gdje ga očekuje ogled protiv Jedinstva. A s obzirom na jednak bodovni učinak i poziciju na tablici, Slavonija Soljani i Darda odigrat će jedan susjedski derbi. Jedni i drugi s Jedinstvom dijele peto mjesto s 9 osvojenih bodova. Županijska teniska liga regularni dio privela je kraju. Kroz 16 kola odigrano je preko 1300 mečeva, a planirano je 300 više, koji će se odigrati tijekom završnog turnira. On će biti upriličen u tri kategorije, a na rasporedu je od 18. rujna do 20. listopada. Ukupni pobjednik kategorije igrača mlađih od 45 godina je Ante Vuković iz teniskog kluba Vukovar, dok je kao drugoplasirani završio Filip Richter iz vinkovačkog teniskog kluba. Janko Barač iz teniskog kluba Mitnica okitio se titulom pobjednika u kategoriji igrača starijih od 45 godina, a odmah iza njega na drugo mjesto plasirao se Miro Zurić, inače član teniskog kluba Vinkovci. Dodajmo kako je 15 igrača i igračica dobilo nagradu za fair play.